Nenad je rekao, a sad se obukao, rekao je da ga srce vuklo u Slavoniju. Ja to u potpunosti razumijem, jer iako sam rođena Moslavka, volim doći u Slavoniju i ne mogu opisati u stvari riječima te osjećaj, ali kad dođem ovdje osjećam se kao kod kuće. Pa načelniče, zamjeniče župana, hvala vam i svima Slavoncima naravno na gostoprimstvu, jer evo, uvijek kad dođemo u Slavoniju doista se osjećamo kao kod kuće, posebno večeras ovdje u Petrijevcima. A da tvrtka Vatropromet ima svoje poštovatelje i vjerne prijatelje govori i činjenica da se ovdje večeras okupilo preko 600 hrvatskih vatrogasaca iz gotovo svih hrvatskih županija, na čelu naravno sa gospodinom Sanaderom, prvim vatrogascem u Republici Hrvatskoj i njegovim suradnicima. I to samo govori, evo Nenade, da sve ovo što ste radili u proteklom razdoblju, ali vjerujem i ono što ćete raditi u budućnosti, itekako ima utjecaj na hrvatsko vatrogastvo i ostavlja trag na sve nas. Ja se sjećam onih početaka Vatroprometa, ali to ne znači da sam stara, jer ako je to neko pomislio, mislim, to stvarno nije u redu. To samo znači da kod mene u mojoj obitelji, u mom selu, u mojoj rodnoj Moslavini, čim se rodiš postaješ vatrogasac, pa je to razlog zašto Nenada znam toliko dugo. I imali smo evo priliku surađivati sa Vatroprometom od tih prvih početaka. Mi smo mali, skromni, siromašni DVD, ali ono što je zanimljivo naravno da Nenad, i kad je riječ o mom DVD-u, ali kad je riječ o bilo kojem drugom DVD-u, bez obzira da li bio siromašan ili bogat, Nenad surađuje sa svima i pomaže sve što ste iskusili, vjerujem, tijekom te suradnje sa Vatroprometom, ali i vidjeli na ovom filmu. No ono što je meni zanimljivo je jedna anegdota. Kad je on u gluho doba noći trebao je biti na nekom drugom mjestu, na nekoj velikoj proslavi, ali ga je zvao jedan iz naš prijatelj vatrogasac iz Zagorja kojem je hitno nešto trebalo i to je bio vrlo mali iznos, ali u stvari govori puno o Nenadu da je on sjeo u auto i vozio to što je trebalo tom vatrogascu u tom trenutku za njegovu skupštinu u njegovom malom mjestu, a to nije bila vrijednost možda više od nekih 50 kuna. I mislim da je to pravi primjer kako bi svatko od nas trebao obavljati svoj posao. Jer ono što sam naučila, a u politici svašta naučite, da se jedino u životu računa ono što radiš iz ljubavi. Pa Nenade, ja želim da i dalje nastavite raditi svoj posao iz ljubavi. A da je tvrtka Vatropromet dobra tvrtka govori i činjenica, a čuli ste iz ovih svjedočanstava, dakle nije da sad ja nešto dodajem, svi oni koji su došli kod njenog osnivanja u tu tvrtku, ostali su do dan danas ovdje. Pa možda i neki koji su možda željeli promijeniti nešto, shvatili su da im je ipak u Vatroprometu najbolje, pa su se onda odlučili vratiti. I to pokazuje da ta tvrtka održivo posluje, da ima dobar odnos prema svojim zaposlenicima i da ju sasvim sigurno čeka svjetla budućnost. I ja vam to od srca želim. Ali moram iskoristiti priliku kad sve vas vidim ovdje. Zahvaliti vam još jednom na svem vašem dobrovoljnom i požrtvovnom radu koji je možda ponekad doista neprimjećen ili nedovoljno primjećen, koji se samo vidi onda kad se dogode neke nesreće ili veliki požari, kao što smo imali primjerice ovo ljeto, gdje ste vi svi dali svoj doprinos i kao pravi heroji, doslovce, bez dovoljno opreme, bez dovoljno infrastrukture napravili ono što ste mogli najbolje za Hrvatsku. Ja vam od srca na tome zahvaljujem, ali isto tako to ostavljam nekako pred one koji donose odluke, jer pokazala je ova kriza da nam treba i snažnije vatrogastvo u Hrvatskoj, da nam
treba snažniji položaj hrvatskog vatrogastva i kroz naše zakonodavstvo, da nam treba više financijskih sredstava za infrastrukturu i za opremu, kako ne bi dovodili vas kao vatrogasce koji nas štitite i branite u pogibelj kad dolazite na požarišta. Želim reći da sam i to pitanje vezano uz požare, požarne puteve, sanaciju, opremanje, financijska sredstva zajedno sa kolegama iz drugih mediteranskih zemalja koji su također stradali, digla na evropsku razinu i tražili smo od Evropske komisije pomoć i jača financijska sredstva i pametnije upravljanje sa financijskim sredstvima, jer mislimo da do sad onako kako se je radilo nije bilo dovoljno, bar što se tiče evropske razine. Kad govorimo o evropskoj razini, drago mi je da smo evo, i 140. godišnjicu vatrogasne zajednice mogli obilježiti u Briselu, da sam imala priliku ugostiti predsjednike svih županijskih organizacija i isto tako predstaviti hrvatsko vatrogastvo tamo, a u ožujku očekujemo i njihovo izaslanstvo ovdje u Hrvatskoj i vjerujem da ćemo nastaviti tu dobru suradnju, a ono što me veseli da tvrtka Vatropromet posluje tako da u evropskim krugovima ima jedan priznati renome i vjerujem da je to zaslužila i da je to opravdala svojim postojanjem i svojim radom. Svima vama zahvaljujem još jednom za svaki požar koji ste ugasili, za svaki ljudski život koji ste spasili, za sve ono slobodno vrijeme koje ulažete kako bi drugim ljudima, a posebno našim najmlađima pokazali što znači humanitarni rad i kakvi ljudi trebaju biti. Hvala vam što ste evo u svojim životima i u vatrogastvu kojim se bavite prije svega ljudi. Čast mi je biti vaša zastupnica. Jako lijepo. Marijana, što više novaca iz europskih fondova da izvučemo, imaš zadaću, Bože moj. Ovako imam za Marijanu poklon, da ću je kasnije. A sad bi trebao pomoć svojih... Čekaj, što to znači da ću je kasnije? Sad me to ovako zaintrigiralo. Kasnije? Aha, dobro. Trebao bi jednu pomoć, malu, naime... Recimo, na primjer, župan Sisačko-moslavačke županije, gospodin Ivo Žinić, niti